Vješalice su oprema koju mnogi koriste isključivo zbog praktičnosti. No one mogu biti i komad koji će vašem predsoblju dati karakter. Potrebno je samo malo spretnosti da ih izradite sami, a mi vam donosimo vodič za izradu čak dva tipa vješalica napravljenih iz istog materijala. Za izradu zidnih vješalica svakako morate imati sljedeće. Dasku, boju, bušilicu, zaštitnu traku, kukice. Za početak izrade ove vješalice na dasci ćemo izbušiti poziciju montaže ručkica kako se kod kasnijeg bojanja ne bi boja oštetila. Ručkice možete nepravilno rasporediti po dasci. Tako ćete izbjeći zgusnutost i razigrati dizajn svoje nove vješalice. Sljedeća faza je montaža nosača vješalice. Kako bi izgled vješalice bio što efektniji, postavit ćemo zaštitnu traku na dijelove koje ne želimo obojati. Uzorak odredite po želji. Možete ih rasporediti pravilno ili pak potpuno neobično, a zatim dasku obojite. Mi smo odabrali pastelno zelenu nijansu. Nakon što se boja posušila, potrebno je pažljivo ukloniti zaštitnu traku i montirati ručkice. Izradit ćemo još jednu vješalicu drugačijeg oblika s motivom planine. Izrežite dasku u oblik jednakostraničnog trokuta. Zatim, prateći liniju, ispilite drvo. Na kraju pobrusite rubove i označite mjesto za montažu ručkice, najbolje u samom središtu vješalice. Sa stražnje strane pričvrstite kukicu za vješanje. Kao i na prvoj vješalici, zaštitnom trakom oblijepit ćemo dijelove koje ne želimo obojati. Kad vješalice obojite, ostavite ih da se osuše i one su odmah spremne za uporabu.